Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ću s vama podijeliti neke priče svjedočenja roditelja djece koje imaju narcisoidni poremećaj ličnosti. Znači, priče su autentične i istinite i ja ću ih podijeliti anonimno. I da se razumijemo, znači cijela ova serija o djeci narcisima, da se razumijemo, mi tu ne pričamo o djeci kao dobi. To su sve odrasle osobe, e, međutim oni su nečija djeca. Znači mi pričamo u relacijskom smislu su to narci, djeca narcisi. Znači tu pričamo o odraslim osobama i znači, o njihovoj ulozi unutar obiteljske dinamike, znači dinamike izvorne obitelji. I onda kaže ovako. E, kaže, e, imam kćer koja je narcis. E, ona e, razdire me i razdire moje srce e, kada se stanem braniti i kada joj govorim e, da joj nisam ništa napravila ona jednostavno se počne glumiti žrtvu i sve izvrne i predstavi mene kao glavnu, glavnog krivca. Kada joj kažem da neću čuvati njezinu djecu zato što me ona nimalo ne poštuje, a ona meni jednostavno odgovori, o, a ja sam mislila da ti to radiš zbog te djece. Jednostavno me ubija uh, kada pomislim da ne vidim svoje unuke. Uh, ona uh, mi dalje govori da joj ne dajem nikakvu moralnu podršku ili bilo koji oblik pomoći. Uh, već sam joj posudila novac i ona mi nije vratila uh, unatoč tomu što sam znala da je imala financijskih prihoda, odnosno bilo u prilici da mi, od, uh, da mi vrati. Međutim, ona na trenutke bude jako draga i ljubazna kada je zapravo u situaciji da me traži da pazim na njezinu djecu. Ovaj put sam zauzela stav. Ona mi je poslala poruku i ja sam je jednostavno otkačila. To mi naravno lomi srce i to mi naravno lomi srce i zapravo mi je jako teško. Znači, vidite tu znači, tipičan primjer kako uh, ta narcisoidna kćer zapravo izvrčuje istinu i onda kada joj mama kaže kao neću ti čuvati djecu, onda ona kaže ka, ali, ovaj, zar to ne radiš zbog djece? Znači, čim se narcisa poziva na odgovornost, narcis zapravo izvrne tu činjenicu, izvrne zapravo tu situaciju i šta je tu opasno u ovoj manipulaciji? Uh, znači, uh, majka kaže neću ti čuvati djecu zato što me ne poštoje još kaže kao ja sam mislila da ti to radiš zbog djece. Šta time ona izaziva? Ona u svojoj majici na taj način izaziva grižnju savjesti i plus stavlja ju u jednu pat poziciju jer ako je ova ne pomogne, ova joj neće dati da vidi svoje unuke. Tako da na neki način djete narcis svog roditelja stavlja u, u, u situaciju da, da izgubi, da uvijek situacija konstantnog gubitka gubi ili više ili manje, ali će uvijek izgubiti. Kaže, imamo, znači sad još, znači još jedno ću pročitati. A, a, tek nedavno sam se a, znači a, konfrontirala moje kćeri koja mi konstantno izaziva grižnju savjesti. A, dobila sam a, a, tekstualnu poruku punu mržnje a, koja, u kojoj mi ona govori da obzirom da se u mom životu ništa a, ne događa značajno a, da mi je dužnost da joj pomažem više. A, Kaže, zašto ja ne mogu biti kao njezina... Zašto, zašto, ne mogu biti kao njezina svekrva? Zašto ne mogu biti kao njezini prijatelji? Međutim, činjenica je ja ju stalno pomažem. Ja ju pomažem svaki put kada me pita. tako da sam je jednostavno odgovorila da možda joj može njezina svekrva pomoći. Uh, ono što primjećujem je da ona nikad ne propušta otići u teretanu, redovito ima uh, manikirane nokte uh, i slično. Uh, ja isto volim sebe i ne želim ove stvari dopuštati. Uh, meni dani prolaze i meni dani prolaze na način da ja kad razmišljam o njoj ja želim misliti tople misli ja sam ponosna na neki način na nju i jako ju volim ali ja istovremeno saznajem da ona nema tople i misli pune ljubavi prema meni. Ona mene redovito zove kako bi mi, kako bi mi podijelila sa mnom njezine probleme i žali se na ljude koje je ne tretiraju na način na koji ona smatra da ju se treba tretirati. Međutim, onog trenutka kada ja spomenem nešto što se događa u mom životu ili što me muči, ona isti čas postane joj dosadno kada bismo e, izašle ona bi e, se jednostavno stalno nešto igrala prčkala po svom telefonu i onda sam ja isto počela činiti isto e, e, iz, njezine, iz njezine reakcije sam iščitala a kako smatra da je to iznimno nepristojno od mene e, e, znači da se igram na telefonu i e, tada sam ja rekla da je možda nepristojno i da ona to radi. E, naljutila se i nakon nekoliko dana sam pokušala probiti led, ali e, ona i dalje je ljuta i e, zapravo drži, drži me u silent treatmentu. Međutim, ovaj put joj neću popustiti. To mi slama srce zato što sam ja već morala ići no kontakt sa uh, mojom majkom uh, jer jednostavno je odnos bio takav da nismo imali nikakvu poveznicu ona znači moja majka je bila ljuta jer me nije mogla kontrolirati i sada meni se događa isto sa vlastitom kćeri znači to je ono što sam ja isto spominjala znači izgleda kao da taj, taj toksicitet unutar familije se samo prenosi i zašto po meni zašto se to događa zato što mi ne, ne izađemo iz tih nekih uloga u koje smo istrenirani znači nas se nauči ponašati na određeni način i tim ponašanjem znači ako govorimo o suovisnosti tim ponašanjem mi zapravo kondicioniramo toksično ponašanje spram nas. I uh, upravo zbog toga je ono uh, da nije naš problem klaster bili narcis. Naš je problem što smo mi su ovisni i mi se tako ponašamo, odnosno mi dopuštamo ponašanja koje ne smijemo dopustiti. Mi smo skloni opravdavati sve ono što se ne smije opravdavati. Uh, imam, znači, ovaj e, znači još bi tu dalje prokomentirala kako je interesantno kako e, narcisi vjerojatno to znate kako narcisi e, imaju dvostruke standarde znači to je ovaj primjer sa, sa, sa smartfonom znači ona kad sjedi znači kćer kada sjedi i igra se na telefonu i prčka po telefonu, to je sasvim u redu. Međutim, ona se uvrijedi kada njezina majka radi čini identičnu stvar. I onog časa kada njoj majka ukaže da je zapravo uh, samo učinila istu stvar, kćer se naljuti ili uopće ne razgovara s njom. Znači, uh, to je tako jedan tipični primjer dvostrukih standarda od kojih uh, prije ili kasnije i najstrpljivija osoba postane iznimno, iznimno umorna. Pročitat još jednu. Kaže, kada sam pitala svoju kćer da mi objasni nešto što je rekla, ona je samo odgovorila, mama, pa ti tvoja pitanja. I... Išla je znači dalje mlatiti praznu slamu po tome. Zašto jednostavno ne može po razjasni stvar koju je rekla bez da ima tako zločeste komentare. I zbog toga ona, ona učini da se uvijek osjećam tako glupom. I, na to, I zato sam je odgovorila. Kako sam ja trebala to znati? sam ja glupa, je li tako? Znači, kćer čini da se osjećam glupom uvijek kada ju pitam da mi nešto pojasni. I... Ironija je da obično ja priznam da sam ja ona koja je glupa. Jednostavno sam umorna od takvog njezinog pristupa i tog njezinog stava. Čak sam joj rekla da me čini da se osjećam loše i ono što je ona napravila... Sve što je ona napravila jest samo odgovorila da je to zapravo moj problem da se ona ne planira mijenjati da ju moram prishvatiti onakvu kakva ona jeste i da je moja odgovornost da se znači bavim svojim pitanjima <laughs> znači na određenoj razini ovo jeste istina ali uh, mi se možemo baviti vlastitim pitanjima i vlastitim emocijama međutim ako, je, ako smo mi jedina osoba u odnosu koja to radi onda taj odnos nije obostran taj odnos je jednostran i nema reciprociteta znači uvijek uvijek zauzmite se za sebe postavite granice i gledajte ima li reciprociteta jer ako nema reciprociteta vi jednostavno kako ono vi punite bure bez dna vi, vi bacate u rupu bez dna vi nastojite napuniti e, bačvu koja je šuplja nemojte to raditi jer na taj način ni ćete vi napuniti tu bačvu koja je šuplja, ona stalno curi, a vi ćete iscrpiti svu energiju koju imate. A to nije način za voditi ovaj život. Ja vam želim da vodite ovaj život smijono, hrabro i prpošno i da vam svaki dan bude bolji od onog, od onog prethodnog. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Pretplatite se na moj kanal, molim vas uslušajte reklame i ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. Da pa će ostaviti u komentarima vaše iskustva, ako ih nažalost imate sa djecom narcisima. A do sljedećeg razgovora, samo osmijeh, samo ljubav, samo pozitiva. Budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!